Dobar dan, ovdje Wind. Danas ću vam pokazati kako da namjestite da vam bude stalno dan u Minecraftu. Prvo što trebamo je komandni blok, za to moramo uključiti na početku šifre i utipkamo samo onda ovdje ovako. Znači, utipkamo kosu crtu, give svoje ime, znači onda koje je, moje Wind i 137. I poslije tog broja možete dodati, na primjer, 2, znači 2 komandna bloka i dobijemo ga. I samo se tako može dobiti, on ne može se kraftati ni ništa. Još ćemo trebati crveni kamen i baklju crvenog kamena i ovaj senzor za dan. Trebat ćemo obični neki blok i to je to. Sada što želimo, postavimo komandni blok, kliknemo na njega, otvori nam se ovo i ovdje utipkamo time set day i OK. I sada ja volim to ovako nekako. Provući to duže. Ovdje ćemo staviti to. I tako. I ovdje sada želimo još, u stvari ovo smo mogli bliže, ali ne veze. Znači ovaj dio ovdje što duže ja volim staviti. I samo stavimo taj senzor. Sad koliko on ide, trebamo još malo skratiti, tako, zato što kada padne noć, vidite kako signal kao da slabi, znači čim bude malo pala noć, signal će oslabiti i ovaj, dovdje i upaliti ovu baklju koja će poslati signal ovaj komandnoj kuti koja će uključiti dan. Znači, evo ovako, stavit ćemo time set night. Evo vidite, i uključi i pošalje i signal i uključi se da. Znači, čim malo zamrači, to će se uključiti. I to je to. Još mogu vam pokazati kako namjestiti da vam bude stalno lijepo vrijeme. Znači, isto stavimo tu komandnu kutiju, stavimo, utipkamo ovdje weather clear, tako, i isto provučemo crveni kamen. E sad moramo napraviti, znači, mali sat, za to će nam trebati repeateri i poluga, sam da uključimo. E sad ovo, ako ćete raditi na serveru, a i ovako u single playeru, to ne preporučam baš zato što bi vam moglo lagati dosta. Znači, moram napraviti mali sat. Ups. Ovako. Stavimo se na 4, to jest na 3. I to spojimo. Sad moramo samo, ne to, tako, to jest sa polugom i samo uključimo i znači ako počne padati kiša, to će nam promijeniti vrijeme i staviti na lijepo, samo kada je to u pitanju, onda zna dosta lagati, znači štekat. I sad sam zaboravio isto kako se to radi. Isto sa tim komandnim blokom možemo maknuti da nam ne piše ovaj to changing to clear weather. Ja ću to probati naći pa ću staviti opis, ali onda
Ako želite to, znači možemo ovako da vam pokažem. Isto samo stavimo ovaj taj komandni blok. Tračemo dugme. I ovo što budem stavio u opis, znači stavimo dugme ovdje. Moramo shift stisnuti da čuče, kao i stavimo onda dugme na to. I što budem napisao u opis za to, da, znači da ne piše to changing clear weather, to ćemo ovdje napisati, samo stisnuti done i stisnuti dugme i to ni više ne moramo dirati. I toliko o tome, hvala na gledanju i pozdrav.